Cijela, krenula nam je 150 metara, zanimljiva disciplina, dakle jedan dio utrke, početni dio utrke odvija se u zavoju, nakon čega slijedi trčanje. Ajde Goro! Ajmo Goro! Idemo jednim pljeskom pozdraviti naravno sve na pjesmu, dakle trči se cijelo vrijeme u svojoj stazi da ne bi bilo zabune. Trča cijelo vrijeme u svojoj stazi, trči se svoje staze. I evo ga, uspješno nam je završila prva skupina. Evo, krenula nam je i druga skupina. Vidjet ćemo koje će se tu zanimljivosti dogoditi. Dakle, trčati cijelo vrijeme u svojoj stazi. Ovdje je onako poravnato između druge i treće staze. Malo što je treća, sada je sada probava. Bijelo će dosta poravnato, četvrta, peta, šesta, sedma staza. Biće vremenski zanimljivo vidjeti i zaizvući ovo tu. I djevojke, da vidimo sada ko će se tu probiti, ko će tu biti najbrži. Malo je sada već vjetar u prsa, što će možda malo otežati ove današnje rezultate, ali evo tu je treća, četvrta, peta staza. To je izdvojeno prema naprijed, naravno uspješno nam trče djevojke i u drugoj, šestoj, sedmoj stazi. Još malo, zanimljivo. I evo ga, još jedan uspješan završetak. Vidjet ćemo ko će tu biti izjednačen. Evo, zalo je obasan suncem, a onda ulazak u ravninu nudi malo hlada, malo osvježenja, malo unutarca u prsa. U četvrtoj stazi se tu istaknula prvo plasirana. Izjednačena je u ovim ostalim malo stazama. I još malo čekamo kraj još jedne skupine.